Prije svega hvala vam što ste došli, kako je vrijeme bilo jučer, malo smo se zabrinuli, ali danas je doista prekrasan dan, da se ovdje i u Slavonskom Brodu nađemo s ljudima i s njima malo razgovaramo o tome što su njihovi problemi. I ono što mi je s jedne strane žao, a s druge strane i drago, ono na što se ljudi žale su upravo stvari koje SDP adresira u svojem programu. Radi se o malim plaćama, malim mirovinama, ali evo jedna gospođa mi je baš ukazala i na problem vrtića i zato mi je bitno što je upravo SDP politička stranka koja je sa svojim programom besplatni vrtići za sve ponudila rješenje za taj problem koji je očito velik za sve građane u Republici Hrvatskoj. Sa ovim druženjem s građanima nastavit ćemo i u drugim gradovima diljem Lijepe naše, jer ovo je najbolji način da u direktnom razgovoru sa ljudima čuješ što su stvarni problemi. Jer politika se ne može svesti samo na sabor, samo na život u nekakvom mjehuru od sapunice gdje ti ne komuniciraš, ne razgovaraš sa ljudima i misliš da si doista najpametniji i popio svu pamet svijeta kao naš voljeni vođa Andrej Plenković. Evo, aktualna tema, sudaca može... Danas je predsjednik Vrhovnog suda u intervjuu kojeg je dao iznio neke podatke koji su u stvari zapanjujući, pa čak mogu reći zastrašujući, a to je da predsjednik Vlade preko pola godine nema vremena za njega. Dakle, predsjednik Vlade preko pola godine nema vremena za predsjednika Vrhovnog suda da bi razgovarali o problemima u hrvatskom pravosuđu koji ne uključuju samo štrajk, već i brojne druge stvari kao što je beskonačno vođenje sudskih postupaka. A onda kao da to nije dovoljno sada kada su suci najavili štrajk, Malenica, ministar pravosuđa, 10 dana nema vremena za predsjednika Vrhovnog suda. To je skandalozno. I kad to slušam, čini mi se kao da Vlada u stvari taj štrajk želi. Kao da im odgovara da pravosuđe ne radi, jer u takvoj situaciji ne mogu voditi kaznene postupke kojih je, kad ti podvučeš crtu, u stvari najviše protiv HDZ-evaca. I to je skandalozno. I još jedna stvar je tu jasno vidljiva. Iz ovog što je rekao Dobronić, očito je da problem gdje se Plenković ne želi sastati i razgovarati sa Milanovićem nije u Milanoviću. Jer ako ne želiš razgovarati sa predsjednikom države, ako ne želiš razgovarati sa predsjednikom Vrhovnog suda, onda je problem u tebi. I država tako ne može dalje funkcionirati.